gospodine Stela, Split je domaćin još jednom Croatia Bow Show. Dodatni vjetar u razvoju turizma Splitsko-dalmatinske županije, ali i cijele Hrvatske. Pa nautički turizam je Splitsko-dalmatinskoj županiji izuzetno značajan. To je grana turizma koja u našoj županiji najviše raste. U 2015. 12% više dolazaka, 12% više noćenja, 19% više prihoda nego u prošloj godini. Dakle, tu su stvarno rezultati iznimni i vidimo da se sada i kompletna nautička svjetska industrija oporavlja i stoga se nadamo da će sljedeće godine ovaj sajam biti veći i puno kvalitetniji. Čuli su se riječi, čekaju nas bolji dani turizma u Dalmaciji i Hrvatskoj. Posebno ovi koji dolaze, a vezani su za ovaj sajam, su velike platežne moći. Tako je, ono što očekujemo, dakle, i u našoj destinaciji sve više dakle, ljudi, veće platežne moći koje će uživati u našoj destinaciji. Radimo na tome marketinški dosta jako, posebno putem internet marketinga i sajmova. A vidim da ste se predstavljali na nekoliko svjetskih i europskih turističkih sajmova. Što vam operateri kazuju, kakva će biti naša sad predstojeća turistička sezona? Pa posebno bih istaknuo tržište Velike Britanije, tržište Njemačke koje je najviše raslo, dakle tržište Velike Britanije 38% u prošloj godini, tržište dakle Njemačke 10%, dakle pojačava se potražnja s tih tržišta, imamo veći broj aviolinija, imamo veću potražnju, a naravno i svjetska kretanja nam idu u prilog.